Pozdravljam moje prijatelje i koalicijske partnere. Pozdravljam koaliciju za premijera. Reći ću 5 rečenica. Prvo, zašto smo odabrali ovo mjesto ovdje? Mnogi od nas za ovim stolom ili svi smo bili u vlaku za Vukovar 1997. godine, kada je prvi hrvatski predsjednik upravo ovdje održao onaj svoj povijesni govor. 3 značajke tog govora su bile oprost, pomirba, mir i izgradnja Vukovara. Rekao je zadnju rečenicu, sjećam se ko danas, da ćemo lakše obnoviti Vukovar nego izbrisati iz svoje glave sjećanje na strahote zla koje se ovdje dogodilo. Nažalost, prvi hrvatski predsjednik nije bio u pravu. Da nije bio u pravu, vidite ovo kako izgleda ova upravna zgrada ovdje željezničkog kolodvora u Vukovaru. A prošlo je 25 godina. I oni koji pretendiraju ponovo da preuzmu odgovornost za Hrvatsku su najzaslužniji kroz ove sve vlade gdje su se čenđali da ovo ovako izgleda. To je sramota, ovo je simbol otpora Hrvatske, ovo je simbol hrvatske pobjede, patnje, grad heroj. To je trebalo popeglati davno da izgleda kao Jelačić plac. I zato ova koalicija ovdje sa ljudima za stolom koji imaju svoje karijere, koji su u životu radili i rade nešto konkretno, mjerljivo, kao što reče gospodin Čačić, su jamstvo da će poslije 11. Hrvatska krenuti pravim putem. Ja sam u to uvjeren. Ovo je koalicija prije svega znanja, struke i kompetencije. Ovo je koalicija rada. Ovo je koalicija solidarnosti. Ovo je koalicija zajedništva. I ovo je koalicija odlučnosti. I nakon 11.9. ne 17. 11.9. da ne bi poslušali mog prijatelja Špiku, već na izbore 17. Biće nam kasno. Tada ćemo, kaže Špika, vladu proglasiti. 11. Svi ljudi u Hrvatskoj neka se sjete ove slike ovdje i neka iziđu na izbore. I neka glasaju najprije za sebe, za bolji život. I ako žele živjeti kao što danas Zagrebčani žive, neka glasaju za koaliciju za premijera Milana Bandića i koaliciju mojih prijatelja, časnih ljudi koji imaju svoje imena i prezimena, koji imaju svoje karijere, koji su uspješni ljudi. Koliko žele glasati za eksperimente kao do sad, neka glasaju za one koji su i dopeljali na prosjački štab. Prema tome, svatko je kovač svoje sreće. Mislim da je profesor Jurčić rekao, a i prijatelj Čačić je napomenuo. Sve je mjerljivo. Sve je mjerljivo. Kao što 2 stvari nemaju granice, a to su ljudska glupost i vrijeme, u životu sve je mjerljivo. Mjerljivi su rezultati koje imamo. Mjerljiva je odlučnost ljudi koji znaju šta hoće i mogu donesti odluke. Mjerljivo su prekrasna ova zemlja. I zato 2 zadnje rečenice. Hrvatska zaslužuje bolje, Hrvatska zaslužuje ravnomjeran razvoj, a ne ovo. Sad usporedite Zagreb i ovo. I zato se vidimo koncem rujna ili početkom listopada. Neću se miješati u proceduru, jer procedura je abeceda demokracije. Vidimo se na prvoj sjednici vlade u Vukovaru. Hvala.